I lijep pozdrav svima. Danas ću vam pokazati kako vrlo jednostavno možete dok ste na plaži sakriti telefon, odnosno dok se kupate, a kada ste sami, kada vam neko nema da čuva stvari, uz vrlo jedan jednostavan trik kako da se u miru možete kupati bez da razmišljate da li će vam neko uzeti ili ukrasti telefon. Za primjer ću uzeti i pokazati sa svojom maskicom pošto sa telefonom snimam. Znači, to je plaža, tu je more, tu je pjesak. Sve što trebamo je uraditi sljedeće. Napraviti jednu ovakvu ruku. Naravno, gdje držimo stvari. Stavimo tu, zamislimo, telefon i pokrijemo sitnim pjeskom, kamenjima ili čime god već svoj telefon. I zatim preko njega stavimo flašu. Vrlo bitno je staviti flašu ili bilo koji neki drugi predmet zbog toga što ćemo znati gdje se nalazi nešto. A i zbog toga što vjerovatno neće niko ni posumnjati da tu može nešto da bude. To je jedan vrlo brz i jednostavan trik i ako vam se sviđa, klikajte like, pretplatite se na kanal pa se vidimo u nekim od narednih klipova.